dok se klanjaš Isusu, zahvali mu za svoju zemlju u kojoj si rođen i živiš i za jezik kojim govoriš. I moli sada za mlade iz tvoje zemlje, za mlade cijelog svijeta, za sve one koji su daleko od Boga. Recimo, Isuse, nek se odavde iz Međugorja širi tvoj mir, nek se širi blagoslov na one koji su daleko od tvoje ljubavi, koji te nisu nikada upoznali. O Gospodine, proslavi se i u njima, da i oni imaju iskustvo tvoje ljubavi i blizine. Isuse, molim te to sada. Blagoslovi ih i posveti, čuvaj ih. Sada molim za našega papu Benedikta XVI. Recimo, Isuse, hvala ti što je on tvoj namjesnik ovdje na zemlji. Ojačaj ga, osnaži ga, da ovo dijelo evangelizacije koje vrši, izvrši do kraja. Hvala Isusu za sve kardinale katoličke crkve, sve biskupe, svećenike, časne sestre, bogoslove, studente, seminarištarce, kandidate, kandidatice. Hvala ti za sve one koji žele služiti drugima. I moli sada da Bog svojoj crkvi pošalje što više svetih svećenika i časnih sestara, autentičnih svjedoka njegove ljubavi. O Isuse, proslavi se svojim službenicima, svojim službenicama. I moli također za laike u crkvi koji će pomagati svećenicima i časnim sestrama da budu odgovorni, zreli, da budu u sveti. I na kraju mu reci, Isuse, ja želim biti svet. Ona tri kralja, kad su ti se poklonila, nisu se vratila istim putem kući. Ni ja se, Isuse, ne želim vratiti istim putem i hodati starim stazama. Želim poći novim putem, a to si ti, i to sam ti obećala. Daj mi snage da to izvršim.
Isuse, hvala ti. Santum ergo sacramentum veneremus erui et antiquum documentum novo celatritui restet fides supplementum sensum defectui genitori genitoque laus et jubilatio salus honor virtus quoque sit et benedictio procedenti ab utroque comparsit laudatio. Amen.